yourself of old-fashioned ideas. Danas je na redu prvi trkački trening i idemo ga isprobati. Uključio sam se runnersima zato što dijele istu viziju kao i ja prema trčanju. Obzirom da sam i sam trkač, to mi nije ništa novo jer idem često po utrkama, tako da uživam trčati sa drugim trkačima i to me poprilično ispunjuje. Trčanje mi je izazov i ponekad stvarno je nekad teško sam trčati, stoga sam odlučila se njima priključiti kako bi svoje neke dužinske treninge olakšala i sebi, a i uvijek je u ekipi zanimljivije i družimo se. Trčim odradila sam već nekoliko polumaratona i u Hrvatskoj i izvan. Primjerice trčala sam u Ljubljani i u Parizu polumaratone. Tenisice su izuzetno bitne za trkače, to je zapravo najvažnija oprema, ali naravno posebno za žene su bitne tajice koje nam daju potporu kao i sportski grudnjak te majica. Priključila sam se Adidas runnersima zato što oni nisu običan klub. Znači tu je više prijateljstva, zajedništva nego samog rivalstva i natjecanja i nije bitno ko će biti bolji nego kako ćemo zajedno doći do određenog cilja. Pa uvijek postoji neko rivalstvo između trkača ko će biti bolji, uspješniji, ali to je sve onako na minimumu i stvarno se međusobno podupiremo i želimo da svi budemo dobri iz dana u dan. Pa ostvarivati svoj san je odličan osjećaj zato što znači, imamo neke ciljeve koje si postavimo i želimo biti bolji od sebe i samo zadovoljstvo i uspjeh, otići spavati sa nekim postignućem je jedno od najljepših iskustava. Mislim da ću se definitivno priključiti runnersima, a osim toga mi je zapravo najvažnije to što sam razbila neke svoje predrasude i vidjela da se može trčati čak i ako si potpuni početnik sa dobrom opremom i dobrom ekipom koja te podupire, stvarno je potpuno izvedivo. Tako da, evo, nastavljam dalje.